17:20 započeo je do sada najjači napad muslimanskih jurišnika na općinu Kiseljak. Granatirano je i samo gradsko središte. Četvoro je civila tom prilikom poginulo, a 10 teže ranjeno. Branitelji Hrvatskog vijeća obrane pružili su žestok otpor napadaču, pa je napad odbijen. Među braniteljima ima i poginulih i ranjenih. Ništa mirnije nije bilo ni na žepačkom području. Branitelji 111. brigade HVO-a odbili su kombinirani pješačko-tenkovski napad na Donju Papratnicu, a bojna Marko Pranjić krenula je u kontraofenzivu i prema posljednjim vijestima nalazi se na samom ulazu u Zavidoviće, gdje je muslimanske zapovjednike uhvatila velika panika. Traže pojačanje iz Zenice. Ponovno su napadnuta i sela Ranković i Nević polje u Novotravničkoj općini. Ova muslimanska ofenziva može se dovesti u vezu sa zatočeništvom dvojice časnika HVO-a Ivice Rajića i Vinka Lučića u kampu kanadskog bataljuna UN-a u Visokom. UNPROFOR-u je pozornost skrenuta na taj događaj, a ofenziva na hrvatska nasilja je sve izražajnija. Večer u Mostaru protječe uz uobičajenu pucnjavu iz pješačkog oružja po gradskoj bojišnici i nešto sjevernije u Bijelom polju.